Dobrodošli! Želimo vas upoznati sa našim Schrack kabel kalkulatorom. Kalkulator omogućava pravilan izbor presjeka kabela temeljem vaših unesenih podataka. Na temelju struje ili snage mogu se unijeti i drugi važni faktori, kao što su materijal vodiča, pad napona, temperatura okoline, broj žila, duljina kabela i vrsta ugradnje. Sukladno tome, biti će vam predložen ispravan presjek kabela i odgovarajući kabeli iz asortimana Schrack tehnika. Samo jednim klikom odabrani proizvodi dodaju se izravno u košaricu. Ovo kupnju čini vrlo jednostavnom. Također, možete preuzeti i ispisati kompletnu specifikaciju kabela kao PDF datoteku za dokumentacijske svrhe. Schrack kabel kalkulator štedi vaše dragocjeno vrijeme i pomaže vam izbjeći pogreške tijekom planiranja projekta. Za početak, biti ćete preusmjereni na početni zaslon Schrack kabel kalkulatora. Potreban izračun možete dobiti izborom između unosa struje ili snage. Za pokretanje kalkulatora odaberite izračun baziran na struji ili snazi. Nakon odabira odgovarajuće opcije, unesite potrebne podatke u predviđena polja. Ukoliko postoje nejasnoće pri unosu u polje, detaljna objašnjenja i opcije pronaći ćete unutar samog kalkulatora. Nakon odabira odgovarajuće opcije, unesite potrebne podatke u predviđena polja. Odaberite između trofaznog ili monofaznog priključkaza. Vrstu mreže. Unesite pad napona kao postotak i koeficijent učinkovitosti kosinus fi. Nadalje, odaberite materijal vodiča i navedite duljinu kabela. U sljedećem koraku odaberite željenu specifikaciju kabela tako da navedete tip kabela, broj žila, vrstu ugradnje i ostale detalje. Kalkulator automatski izračunava optimalni presjek kabela. Prema unesenim podacima dobiti ćete traženi presjek kabela i sve tipove kabela koji ispunjavaju vaše zahtjeve. U sljedećem koraku unesite željenu duljinu odabranog tipa kabela u metrima i dodajte artikl na popis dijelova. U slučaju da su vam potrebni dodatni kabeli, podatke unesite u za to predviđena polja ili prijeđite izravno na sljedeći korak. Ovdje možete provjeriti popis materijala kako biste bili sigurni da su svi podaci točni. U pregledu možete dodati informacije o projektu te preuzeti ili ispisati cijeli projekt kao PDF datoteku. Na kraju, imate mogućnost dodati odabrane proizvode u svoju košaricu i dovršiti kupnju. Konfiguracija kabela nikad nije bila jednostavnija i brža. Za više informacija i pristup alatu posjetite www.schrack.ba.